Prije svega, poštovani građani Drvara, uvaženi predsjedniče Republike Srbije, ministri u vladama Srbije i Republike Srpske, u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine, danas je velika čast biti ovdje u Drvaru i pružiti podršku našem narodu koji je ovdje na sve moguće načine od vlasti koja bi trebala da podržava svoje građane na neki način satanizovan. Mi iz Republike Srpske, zahvaljujući našoj braći, našim prijateljima iz Srbije, u prilici smo da pomognemo ovdje i u Drvaru. Iako iz federalnih vlasti čak pokušavaju i Republiku Srpsku da kažnjavaju, pa nam ne vraćaju ni ono što bi trebalo da pripada po zakonu, a onda mogu misliti kako se odnose prema vama, prema našim ljudima koji žive na prostoru Federacije Republike Srpske. Niste zaboravljeni, naš današnji dolazak ovdje je samo potvrda da niste i nećete nikad biti zaboravljeni, da mi ovo doživljavamo isto kao i sve naše gradove i mjesta u Republici Srpskoj. Neka vi teritorijalno pripadate federaciji, ali vlada Republike Srpske odnosit će se prema mjestima u kojima žive Srbi isto i kao prema svim ostalim mjestima u Republici Srpskoj. Ovo što danas se ovdje otvara u Drvaru proizvodni pogon Jumka, zahvaljujući predsjedniku Vučiću i Srbiji, je nešto što je samo početak našeg odnosa prema našim ljudima koji žive širom Republike Srpske, a i ovdje u Federaciji. Nastavit će se takva vrsta pažnje i pomoći u narednom periodu. Gospodin Vučić će sam reći šta je još danas ovdje, vjerujte mi, puno, puno obećao i znam da će. On je čovjek koji ne samo obećava, nego ono što kaže, to se i realizuje, to se i radi. Ono što ćete dobiti u Drvaru od Srbije, od Republike Srpske, značajno će pomoći napredak i boljitak života ovdje, a time i da oni koji su na neki način otišli sa ovih prostora imaju pruženu ruku da se vrate i da ovdje budemo svoji na svome. Živjeli i neka vas sreća pratiti.